U sred New Yorka eksplodirala je atomska bomba. 1, 2, 3. Šta li sad ovaj simbol znači? Sluša. Nešto sa vode. Mi nemamo vode. U današnjim vijestima donosimo slom dionica u Wolfsburgu. Nemoguće da ova igra može utjecati na fanjski svijet, šta li je? Oh, ne mogu sam. Treba neću pomoć. A to će sigurno biti susjed. Susjed! Evo me. Susjed, otkrio sam da možda ona igra radi sve te gluposti. Kako to moguće? Pitam se ja. Pa ne znam, zato sam te pozvao. Ajde vam. Ajde. Ti ba samake, susjed, opet nisi popravao. Sorry. Ba samake. Pa susjed, ovo ima smisla što si rekao. Ako se nam naješ jedan simbol, dogodit će se velika katastrofa u svijetu. Ajme bacit. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. U, dobro je umalo drugi simbol. E, neki simbol opet. Idemo vidjeti šta znači to na televizoru. Može. Vodostaj posljednjih nekoliko minuta brzo raste, čak nevjerojatnih 5 metara po sekundi. Cijela Nizozemska je pod vodom, morska razina i dalje raste i opasnost prijeti cijelom svijetu. Zašto ta igra svima želi nesreću? Ja sam i moram doma. Ne idi. Jedan, dva, tri, četiri, pet. 1, 2, 3. Ne da mi se ovo više. Šta je ovo? What the fuck? Ko ste vi? Alo? Šta? Nestao je. A to je sve zbog one igre. Michael, probudi se! Alo? Si dobro je. Valjda. Glupava igra. Čini sve to. Jo, sestra, dići. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A evo sreće, preskočili smo dva simbola. 1, 2, 3. To još jedan simbol smo preskočili. Sad samo ne smijemo dobiti broj 1. Ivo, su se ovo što me mora išći jasno. Što je bilo? Jo, grče. Jo, Susjede! Michael, slovo se znati smrt, moraš nastaviti tu igru. Hoću, susjede, hoću.